Meni se u studiju pridružila profesorica Sunčana Roksandić s kaznenog prava s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Da, evo, razlog zašto sam vas pozvala, a to se pokazalo stvarno zgodno, je što ste članica Vijeća za provedbu kodeksa ponašanja državnih dužnosnika. Obilježio se 9. prosinca, ako se ne varam, Međunarodni dan borbe protiv korupcije, idealno u Hrvatskoj, a zašto? Brojne su tu afere i brojne su teme o kojima vi i ja možemo razgovarati, ali evo imamo i aktualnu, novu, možebitnu aferu, gospođo Roksandić, pa bi voljela da mi prokomentirate određene aspekte onoga što znamo do sad. Dakle, imamo savjetnika Juricu Lovrinčevića, čovjek inače ima doktorat ekonomije na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Posebni savjetnik ministra Davora Filipovića izgleda, uskoro će Nacional objaviti audio snimke, objavili su do sad transkripte, da je naprosto nudio novac poreznih obveznika jednoj lokalnoj televiziji za oglašavanje vlade i nekih državnih kompanija i tražio polovicu novca nazad. I to sve pisanim i audio putem. Uglavnom putem koji se može snimiti i registrirati. E sad, imamo više aspekata ovdje. Prvo, riječ je o posebnom savjetniku, nije državni dužnosnik. Vaše vijeće se odnosi na državne dužnosnike, međutim, postoji nešto što se zove etika i moral, a to dosta problematizirate i na tome dobrim dijelom temeljite vaše priopćenje. Da. Uvod za one koji možda evo, nisu pratili od jutra. Apsolutno. Ajmo krenuti možda od priopćenja. Da, mi smo povodom Međunarodnog dana borbe protiv korupcije 9. prosinca izdali javno priopćenje, znači Vijeće za nadziranje provedbe kodeksa za državne dužnosnike, gdje smo naglasili određena načela kojima se dužnosnici koje se trebaju pridržavati, usvojiti kao svoje, između ostalog ovo koje ste vi naveli, a to je definitivno izbor suradnika, tako da to odgovara pravilima struke. Naime, svi mi, mala smo država, možemo biti u potencijalnom sukobu interesa ako ne deklariramo određene situacije, ne izuzmemo se od odlučivanja, ali odgovornost za rezultat kojima se rukovodimo kao dužnosnici zahtjeva također da mi naše dužnosnike, odnosno savjetnike, ispričavam se, biramo po načelu stručnosti i profesionalnosti. To zahtjeva, naravno, ako vodim, recimo, resor poljoprivrede, da mi je savjetnik, naravno da ministar ne može sve znati, nitko ne može sve znati, ali zato se moramo okružiti profesionalnim ljudima. I tim profesionalnim ljudima onda trebamo vjerovati. Ova afera koju ste rekli, naravno, sad kao profesorica kaznenog prava ću reći, mora se dokazati kako je mišljenja poruka, što to znači, kakva je to radnja, ali ako ne ulazimo sada u to... Dobro, možemo nazvati potencijalnom aferom. Možemo ako nazvati vam je potencijalnom tako... aferom, evo ga, u tom dijelu, ako se dokaže da netko uzima pola novaca poreznih obveznika, kako ste dobro rekli, za davanje poslova određenom privatnom poduzetniku, mislim da je sasvim jasno da je ovdje riječ o koruptivnoj radnji. Ako bude sve dokazano, da ne govorimo načelno kako ste opisali ponašanje, ponavljam uz ogradu, definitivno može ovdje biti riječ o koruptivnoj radnji. Da, dobro, ja se nadam da kolega, osim što se obratio Nacionalu, postoji DORH. Apsolutno. I tako da to bi trebalo ići nekim svojim postupom. Apsolutno. Ali znate što mene sad zanima tu? Kaže gospodin Branko Bačić, ministar, jutros isto što i vi. Odnosno djelomično isto što i vi. Kaže, ne, on je dodao jedan politički dio. Kaže, ako je to sve točno, očito da za gospodina posebnog savjetnika nema mjesta u ministarstvu. U redu. Ali što je s ovim dijelom ministra koji bira takvog posebnog savjetnika? To me zanima, kako je vaše mišljenje o tome. Mm-hmm. Dakle, gdje je ta jedna etička i moralna odgovornost? Da, možda ministar nije ništa znao, možda nije ništa napravio, ali izabrao je čovjeka koji je možda napravio to o čemu razgovaramo. Toga u Hrvatskoj nema. U čega nema? Te vrste etičke moralne odgovornosti. E pa, apsolutno a time bi se bavilo vaše vijeće. Apsolutno se slažem s vama. Vijeće je osnovano na preporuku GRECO-a, znači tijela Vijeća Europe. Jasno. Ali naše preporuke koje dobivamo za poboljšanje stanja u Hrvatskoj dolazile one OSCE-a gdje ćemo sada ući ili dolazile iz tijela Vijeća Europe, Europske unije, mogu biti samo pohvalne.
Poanta jest vijeća da se primijetilo, i to jest zbog toga vlada i osvojila, da integritet kulture ponašanja, koji je širi od samih koruptivnih radnji, nedostaje i da ga moramo svi skupa ojačati. E, i sad kako? Recimo, i sad dolazimo ovim primjerom, do te etike. Na primjer. I to sad dolazimo do etike. Na prvu, čuli smo da je riječ o doktoru ekonomskih znanosti, a doktorat je napravio pri sveučilištu u Zagrebu. Tako je. Ako već biramo savjetnika, ja to moram reći kao netko ko ima doktorat, mislim da je jako važno da se uključe obrazovane osobe, stručnjaci za određeno područje u politiku, odnosno u ministarstvu, i da rade za javni interes. Jer neko ko nije sposoban i spreman staviti privatni interes sa strane i kad ulazi u posao dužnosnika, isključivo misao vodilja treba biti javni interes. I to je ta etika. I na taj način, kada to svjestimo, mi smo već većinu ponašanja koje bi ulazili u nekako sivu zonu maknuli sa sebe. Znači, koliko god možda sad to apsurdno zvučala ova moja izjava i nekako notorna i možda za gledatelje nemoguće ostvariti u Hrvatskoj, mislim da ne smijemo tako razmišljati, nego trebamo jasno, što je kodeks kaže, i naša je zadaća to osvijestiti u javnosti, zato smo i dali javno priopćenje, javni interes dolazi ispred privatnog. Ako ja nekome dajem određene poslove na koje po svom opisu poslova imam pravo, po različitoj proceduri, i očekujem pola nazad, mislim da je sasvim jasno da toga ne smije biti na nikoji način u državnoj službi. Sjajne su tu stvari u priopćenju. Načelo zaštite javnog interesa, očuvanje povjerenja građana, javnosti, transparentnosti, uzornog ponašanja, odgovornosti za rezultate. Ima jedna rečenica koju sam podcrtala. Da, razvijeti integritet svih aktera. Aha, imaju još jednu koju sam podcrtala. Da, jesam. Dužnosnik je dužan svojim primjerom postaviti standarde u tijelu izvršne vlasti. Apsolutno. Da, i to je sad taj dio. Ja vas neću sad, kako bih rekla, pritiskati da vi kažete je li on trebao ići ili ne, ali činjenica jest da jedini način na koji se ove vaše preporuke mogu realizirati je primjerom. Apsolutno. Poanta, meni je jako drago da ste vi pročitali. Mi bi bili u vijeću najsretniji da su apsolutno svi na koje se odnosi pročitali ovo javno priopćenje, kao i svi mediji, civilni sektor i ostali, jer je poanta da naglasimo stvari koje su najvažnije. Zato i postojimo. Da, dužnosnici trebaju voditi svojim vlastitim primjerom. To se vidi i u različitim smjernicama. Evo, Međunarodna trgovinska komora jučer je izdala nove smjernice za antikorupciju u privatnim tvrtkama. Leading by doing, odnosno vođenje primjerom je ključno. E sada, ako ja biram savjetnika za koje sam sigurna da nema određena svojstva, sigurno može i moja odgovornost doći u pitanje. Samo naravno imamo određenu, kažem, crtu kada savjetnici rade stvari za koje dužnosnici također za to nisu. Gospođo Roksandić, ostanite još malo sa mnom, dotaknut ćemo se kratko i Agrokora u nastavku gostovanja. Profesorica Sunčana Roksandić s Pravnog fakulteta u Zagrebu je još uvijek ovdje sa mnom. Vratit ćemo se na temu dana, to je svakako ova nova afera, pa ćemo to još jednom prokomentirati iz tog etičkog i moralnog aspekta, s obzirom da ste članica Vijeća za provedbu kodeksa ponašanja državnih službenika. Za kraj, gospođo Roksandić, dakle, s obzirom da tako pozivate na etiku i na standarde koje u ovim trenucima primjećujemo u Hrvatskoj, što i kako promijeniti da se unaprijedi ovaj, pa ne znam kako bih ga nazvala, sustav koji funkcionira baš kao što ste vi rekli. Nitko nije kriv dok mu se ne dokaže, onda mu se to dokazuje 10 godina valjda, ili dok javna percepcija ne izvrši takav pritisak da se onda povijest pamti. Naprimjer, evo, gospođa Martina Dalić, Agrokor, pa je kasnije rehabilitirana u Podravku i postala gospodarstvenica godine, ali kad je pritisak javnosti toliko jak da se u biti nekome odluči zahvaliti. Inače, skoro pa ništa. U međuvremenu se ne događa. Pritisak javnosti je izuzetno važan, pogotovo u još relativno mladim demokracijama kakvi smo mi. I jedno od vodećih načela kodeksa dužnosnika je upravo transparentnost. U redu je da se ja susrećem sa raznim poduzetnicima, stručnjacima, ali isto tako u redu da javnost o tome bude obaviještena.
Normalno je ako želim i moram kao dužnosnik staviti prvenstveno javni interes, prije svega i jedino javni interes prvi, znači privatni interes tu ne dolazi u obzir, inače ne bi... Nije poanta da budem dužnosnik radi privatnog interesa, nego radi javnog interesa i da vodim i rukovodim svojim primjerom cijelo svoje ministarstvo ili resor koji radim ili agenciju. I onda se polako treba mijenjati integritet i kultura u Republici da. Hrvatskoj. Ali mi imamo, oprostite, ali bivšeg šefa HEP-a, još uvijek je u HEP-u, trakavica sa tom njegovom bespravnom vilom koja se baš danas ruši, se povlači par mjeseci, možda i više, a to baš nije u skladu s ovim što ste vi napisali da treba biti primjer. Treba biti primjer kad govorimo o HEP-u. I da nema privatno i javno. Recimo. Nema. Znači, najveća, opet da ponovimo, najveći rizik od korupcije. I treba se djelovati na temelju rizika koje procijenimo. Je sigurno sraz i dodir privatnog i javnog poslovanja. To je ne samo u Hrvatskoj, nego u Europskoj uniji. Kad govorimo o nekome ko vodi HEP, on je jasno da podliježe pak pod druge smjernice, ali sve je to u konačnici isto, a to je etičko i odgovorno ponašanje, održivo ponašanje, antikoruptivno ponašanje, što zapravo ne bi trebala biti tema ovog našeg razgovora, nego bi se to trebalo podrazumijevati samo po sebi. I trebali bi govoriti o nekim drugim temama i zato je javnost jako važna da ova tema i dalje bude, da bude u fokusu. Naravno, onaj tko vodi privatne poduzeće, pogotovo u državnom vlasništvu, odgovara također za svoja ponašanja i to je poprilično jasno. Dobro, pitanje za kraj. Svojedobno ste komentirali, sjećam se, vještačenje, kad se ono uopće problematiziralo. Netko vas je pitao, bili studenta koji bi vam došao i rekao da je za vašnog vještaka uzeo isto koji je već radio vještačenje jednoj od stranaka, vi ste rekli da bi ga rušili na ispitu. Sjećate se toga? Sjećam se toga. Naravno, sad želim samo da kratko prokomentirate to najskuplje vještačenje koje je izdvojeno. Evo, ispisa. Ono što možemo reći da je dobro na temelju, jer spis i dalje traje, ali na temelju ovoga što znamo ovog dijela postupka, znači koji je završen u ovom dijelu, jako je dobro da je vrlo obrazložena odluka sudskog vijeća, odnosno sutkinje koja je odlučivala o potencijalnom izdvajanju vještačenja. Naravno, postavlja se pitanje koje bi se i trebalo možda postavljati zašto je vještak uopće prihvatio vještačiti u predmetu u kojem postoji potencijalni, ako ne i stvarni sukob interesa. Zašto je izabran takav vještak? Zbog čega? Jer se, kada se govori o kaznenom postupku, upravo da ne traje tako dugo, određena ponašanja koja mogu biti dvojbena, a jasno je da mogu biti dvojbena, treba izbjeći. Nedavno je napravljeno istraživanje zbog čega u određenim fazama, pogotovo takvi postupci dugo traju, jedno je od toga izdvajanje nezakonitih dokaza. Ne smijemo zaboraviti da je Agrokor vrijednost predmeta spora 1.300.000.000 Ugur Pro, da vještačenje koštalo 1.200.000 eura i da je to vrlo važno ustanoviti zašto je zbog toga došlo, da li se može, da li postoji neko osiguranje vještaka, da li postoji mogućnost analize. Mislim da čekamo državnu odvjetnicu. Čekamo, da. Pa ćemo, onda, kad, ali čekamo. Pa ćemo onda vidjeti zbog čega je došlo do toga uopće. Gospođo Roksandić, hvala vam na gostovanju. Hvala vama.